O, zdravo i dobro došli učenici i mučenice. <laughs> dakle, ovo nije bio gender vic, ovo je bilo mrskom ponavljat učenici, učenice, mučenici, i mučenice. E, drago mi je da ste svi tu. Vidim da ima dakle 153 koji su polagali ovaj test. Neverovatno, ali istinito. 153 zapravo u suštini su na kraju uspjeli da bredaju na vrijeme. Ja sam tačno u 19.01 ugasio test, tako da ne kaže neku bilo još 19.00 pa sam ugasio. Znači najfair što može biti, a mislim da je sad vremena više nego dovoljno bilo. E, sad za početak. Naravno, vi sad želite svi znati jeste prošli, niste prošli. Kako je to bio test da ne napravimo neku dramu oko toga, jel? Tako da ćemo proći prvo kroz pitanja, pa ću vam pokazati presjek stanja i onda ćemo odlučiti ko odakle se ide dalje i ko, nažalost, nije položio. To se matematički zove median uzet ćemo medijan i od medijana ka lijevo, znači niže je otpada, od medijana ka desno ostaje. <kuh> Neki kažu trebalo je 15 minuta, neko kaže taman da je bilo sat vremena. E, ja ću samo pogledat sad odgovor na zadnje pitanje, pa ću vam reći koji je odgovor. To mogu i šerovati da vidite ukratko, dakle, imamo ovaj ovdje dio koji kaže da li je test bio težak ili ne. I vidite da ako uzmemo Gaussovu krivulju, vidimo da smo pogodili nekako sredinu. Nekima je preteško, nekima prelagano, ali uglavnom je cakum pakum test dobar u sredini. To bio taj dio. E, trenutno sam našao 30 kvalitetnih prijava za SEO audite vas je položilo otprilike 75, eto odmah da vam kažem. Znači otprilike pola pola podijelilo se i to je sasvim u redu. E, što je to tako? E, tako da sa 30 audita morat ćemo onda da troj, troje ljudi radi isti audit, audita, naravno odvojeno bez da kontaktiraju jedno drugoga da vidimo ko će bolje uraditi. Jel? Pa možda i da kažemo onaj najbolji audit prolazi ona na druga dvojica otpadaju, tako ćemo imati onda od 75 ljudi 25 koji su položili. To bilo savršeno. Ili, da se prijavi još SEO audita dovoljno uh, sutra, pa da uh, imamo tipa u ponedjeljak spremno 50 audita, pa samo da one velike podijelimo na, uh, na više dijelova. Tako da vidjet ćemo taj dio. Uh, zadovoljan sam rezultatom moram vam reći e, i vidi se da e, tačno se razdvaja ako što neko u čatu malo prije napisao. Dakle, razdvajaju se oni od onih koji kontaju i od onih koji jednostavno još nisu u fazonu da skontaju e, suštinu i bit svega toga. E, jer ovo nije biflanje, najbitniji alat je mozak koji smo sto puta već spomenuli. I to se vidi i na ovom testu. Ako se ne slažete sa mnom, javite se, ali ja mislim da se jako dobro vidi e, razumijevanje gradiva, a SEO Audit će pokazati implementaciju tog znanja. Naravno, mnogo detaljnije, bolje nego, e, nego ovaj test, ali ovaj test je razdvojio one koji još trebaju da uče i oni koji su spremni da u, upute se u pustolovinu koja se zove SEO Audit. Krećemo sa prvim pitanjem Da upalimo ekran Evo ga tu smo Dakle prvo pitanje je glasilo Koja je prednost Google SEO naspram PPC-a naspram Edwardsa e, Većina je to tačno odgovorilo tako da nećemo puno oko toga se zadržavati dugoročno jeftinije je Tačan odgovor Idemo sljedeći pitanje ovdje je već bilo mnogo, mnogo, mnogo pogrešnih odgovora. Koji alat daje najpreciznije podatke o tome koliko se neka ključna riječ za koju se nalazimo, pazite, za koju se nalazimo u top 10 pretražuje na Balkanu. Ako se mi nalazimo u top 10 za neku ključnu riječ, onda nam Google Search konzola daje najtačnije podatke jer smo mi u top 10 i tačno nam tamo piše u jednu impresiju koliko je to tačno i koliko smo mi imali klikova i koliki nam je CTR znači ukoliko za taj keyword imamo top 10 ranking on daje Google Search konzola daje najbolji rezultat ukoliko nema Google Search konzole onda naravno je Semrush i Google Ads Keyword Planner su tu negdje. A Sistrix nema Balkan uopšte, tako da Sistrix koji je kliknuo stvarno ništa nije razumio, ali e, Semrush je vas većina kliknula, to bi bilo tačno ukoliko nemamo Google Search konzolu podaci. Oni su najtačniji zato što pokazuju zapravo stvarno stanje unutar zadnjih koliko naštimamo dana u i bitno je da smo u top 10. Zato i piše ovdje nalazimo se u top 10. Ovo pitanje je pogodilo samo 24 od vas, što je 15%, a Semraš je kliknulo 73%. Samo jedna osoba je kliknula Sistrix. Dobro, idemo dalje. Ovo je bilo onaj... Ako title tag i H1 glase crne Nike tenisice, talo da ne čitam dalje pitanje, Većina vas, 92%, je ovo tačno odgovorilo Tačan odgovor je, naravno, za sve moguće kombinacije koje se mogu isplesti, mi imamo mogućnost da se reagiramo, potencijalnu mogućnost. To je bitno za razumijevanje. Za optimalan seorezum, ovo 100%, svi ste tačno odgovorili. Drago mi je da nisam džaba toliko puta ponavljao. Idemo dalje. Ako neka web stranca se sastoji, u, uh, ovo je bilo svega. A ako se neka web stranca saste samo od jednog landing page nije uopšte bitno je li se sastoji od jednog milion ili trilion landing page -eva. I na njemu se ciljani keyword crni kožni novčanik. Znači znamo ima neki landing page sa crni kožni novčanik. Po čemu ćemo mjeriti sve uspjeti te web strance? sad nas ograničava na to da imamo samo jedan proizvod, jel? I sve uspjeh nije pozicija na Google, i ono mislim utiče na uspjeh, ali nije toliko bitno, jer e, imamo više kombinacija, znači ciljani keyword je crni kožni novčanik, a možda smo i za kožni novčanik jel, u top 10, možda i za crni novčanik, zavisno od kojoj, e, na kojoj poziciji. To bi onda bila vidljivost, jel, sve ukupno vidljivost za sve keyworde, ali i to nije nije nam ni bitan broj prodatih novčanika ukupno, on u suštini jeste, je li bitan, ali nam je bitnije ovo po dobiti. Može biti da se ti novčanici mogu kastimizirati, da možeš promijeniti dugme, da možeš promijeniti boju, da možeš uzeti bolju kožu i tako dalje. Tako da gledamo po ostvarenoj dobiti. I ako se dobit povećava putem organskih rezultata, onda su keywordovi za koje se rangiramo tačni. U suštini ovdje je svaki odgovor tačan, ali najtačniji odgovor je po dobiti. a ja mislim da sam to toliko puta ponavljao da je vrijedlo kasnije vam i trik pitanje postaviti vezano za to. Šta utječe na CTR unutar Google Serpova 97% odgovorilo tačno, ove ostale neću komentarsat. Kako se računa CTR? E, ovo je moguće da pomogriješ i neko ko e, malo lošije barata s matematikom, ali skoro je 90%, 90 vas je to tačno odgovorilo. E sad, koliko smije H1 biti dug? Ja. I mnogi od vas ovdje uh, nisu čitali kako treba pitanje. H1 nije title, znači nije ni 55, ni 550, ni 600, sve vodi na to da je title nego nema ograničenja H1, apsolutno nema ogrančenja, smije biti dug koliko god hoćete. Naravno da ima preporuka da ne bude predug, ali, ali u suštini po SEO standardu nema nikakvu ograničenje na dužinu. Nažalost, mnogi od vas su ovo pogriješili, samo pola od vas je od, ovdje dalo tačan odgovor. E, zašto sam radio i ovakva pitanja? Jako je bitno se snaći da se vratim na sami početak kad ste dobili e-mail u kojem piše da do 18 sati trebate predati. Jel? To je naravno moja greška, ali oni koji nisu obraćali pažnju na to i rekli, on je rekao ima sat vremena da uzmemo sebi vremena da ne žurimo, piše u e-mailu, mora da je greška. Znači, snalažljivost u seo polju je izrasto bitna, a e, ovakva pitanja govore koliko se možete koncentrisati na, na, na određene stvari, i koliko griješite pod pritiskom i tako dalje. A SEO audit nije ništa drugo nego jednog dana ga moraš predat i moraš stajati iza njega i moraš se boriti i objasniti sve što u njemu piše i ne možeš na njemu raditi sto godina i mora biti ta odlučnost da znaš šta radiš, pa makar te zbunio klijent sa svojim pitanjima, tako da i takva pitanja su malo preveravali neke druge sposobnosti, a ne baš znanje. Gdje treba kivor da stoji unutar H1 i title taga? Ovo je ispit za SEO juniora, jel tako? I na odgovor je najbolje na početak. A nema određenu poziciju je također tačan odgovor, ali ne za ovaj ispit jer sam ja rekao da kad bude ovo pitanje reću da juniori moraju staviti kivor na početak. Idemo dalje. Par ljudi je kliknulo to. A, a, samo jedna osoba je kliknula četiri odgovor. Ne razumijem zašto, ali nije ni bitno. Gdje mora keyword da stoji unutar meta descriptiona? Ovo je pitanje isto koje najčešće je najčešće pogriješeno. U meta descriptionu ne mora stajati keyword. Jel? Ne mora apsolutno da stoji. To nije, ne pomaže SEO, osim da onaj bude boldirano nekad ali odgovor gdje mora a ne gdje može nego gdje mora kivor da stoji u meta descriptiona kivor ne mora da stoji znači ne mora biti nikako je tačan odgovor 39% je to odgovorilo odgovor iznad je odgovorilo 53% a na početku čitavih 6%. Niko nije rekao da treba što bliže zelnoj kvakci, što bi isto bilo logično, ali da ne mora nek da može. Idemo dalje. Zašto služi alt tag? Za one koje nisu još shvatili, alt tag služi naravno za dvije stvari, da ulakša slabovidnima ili slijepim osobama i da Google pomaže da razumije šta je na slici, jer ne može Google parsati svaku sliku. Ako za neki keyword Svaki konkurenci, ovo ovdje vidim velike razlike, hajde da pročitamo pitanje. Ako za neki keyword svaki konkurencijski landing page, znači imamo serpove, deset rezultata i svi deset rezultata imaju tabelu i to na samom kraju. Znači na kraju landing page -a. Šta je najbolje u rad? Treba biti drugačiji, treba izostaviti tabelu i ubaciti infografiku. Nažalost, 28% ljudi je to kliknulo, što je totalni nonsens, zato što ne možeš ti izostaviti što konkurencija ima, nek sam ponavljao 3 milijardu puta, da moramo imati sve što ima konkurencija i još nešto dodatno. Znači, ovdje treba biti drugačiji, bio ispravan odgovor, treba imati tabelu i ubaciti infografiku. Onda bilo tačno, ali treba izostaviti tabelu je netačno. Niko nije kliknuo na ovaj drugi, tako da neću ni komentarsat ispravno je napraviti sve tabelu. To je ispravno, znači uzeti sve te tabele, ti top 10, napraviti najbolju tabelu i nju staviti. Gdje se ona nalazi, gore, dole, u sredini, lijevo, desno, apsolutno nebitno. Tako i četvrti odgovor koji je, nažalost kliknulo 20% ljudi naš tabelu staviti na početak, apsolutno nikakvog uticaja nema na SEO. Idemo dalje. Ukoliko neka stranca ima identičan sadržaj, u kojim uslovno će se najbrže učitati? Ovo većina vas je odgovorila tačno HTML stranca na dedicated hostingu. Još sam ovdje pojašnjavao ove stvari. E, mislim da ako ikad bude sljedeća generacija, nikakve riječi neću pojašnjavati. Sve ću žive skraćenice koristiti, samo da vidimo ko je ušao u materiju, ako nije. Sad kad ponovo radili, ja bi definitivno sve pisao skraćeno. Idemo dalje. Sljedeće pitanje koje je podijelilo narod učenike i mučenike i učenice mučenice i mučenice <laughs> na dva dijela. Podijelilo je dakle na odgovor broj 2 i odgovor broj 4. Koje je mjerilo brzine i web stranice je važno i korisniku i Google-u. Vi kad uzmete telefon, otvorite web strancu, šta vam je bitno da vam se što prije pojavi nešto što možete vidjeti, gledati, raditi, jel tako? Šta vas briga za ovaj sav dole dio što se nije učito, jel tako? Nebitno vam je. Tako i google i ostalim korisnicima. Dakle, ispravan odgovor je četiri učitavanje above the folda na mobilnim uređajima. Above the fold, ko nije naučio šta je, evo sad nek nauči, to je taj dio koji se učitava pri e, vidi pri učitavaju, znači, na prvom ekranu, bez scrollanja. Idemo dalje. Čemu služi VDF kod pisanja tekstova? Ja sam se ovdje, imao sam razonodu da ovo e, poklikam i sad vam kažem iskreno, znači, 42 je vas je odgovorilo da pogodimo optimalan keyword density. E, sad, da, da kad bi bilo fair, kad bi bilo fair, <laughs> ja bi izbacio vas sve što ste odgovorili ovo prvo. Znači sve bi vas odba, bi vam dao da radite SEO audit. Nikome od vas koji kliknu na ovo prvo. Znači vi apsolutno ništa niste slušali šta sam ja pričao o vdf Apsolutno ništa. A ako se nalazite u to 42, ja neću kliknuti da vidim ko su ti ljudi, a ako se nalazite u ti 42, molim vas, pogledajte sve ponovo vezano za VDF, pročitajte jedno 50.000 članaka još za VDF, da vam uđe u glavu da keyword density više ne postoji i onda kad je postoje nije ničemu valjo i da napravit ćemo zvučni mim, onaj uh, zvučni bit da puštate gdje kažem ja nešto prokleti keyword density ili tako nešto. Al sam razočaran s ovim odgovorima 42 dvoje i odgovorilo da pogodimo optimalna keyword density. Sramota! Uh, ovaj odgovor tačan ne zna dosta ni seo medijora i seniora tako tačan odgovor ne zna a odgovor većina ljudi ganja neku matematiku statistiku i tako dalje međutim tačan odgovor bi bio da ne zaboravimo neku tematsku oblast u suštini zato služi jel da ne zaboravimo neku tematsku oblast i da ne pretjeramo s nekom ali nisam htio ovdje da širim e, odgovor Treći odgovor, danas Google ne kazni jer smo pretjerali s nekom riječu. Google vas neće kazniti što ste pretjerali s nekom riječu, namjerno sam stavio kaznu. Google ne kažnjava za pretjerivanje unutar korištenje neke riječi, nego jednostavno nećete imati optimalan VDF, ali zato ne slijedi kazna. VDF služi da ne zaboravimo nešto, ako s nečim pretjeramo, mi ćemo to smanjiti. Ali nas Google neće kazniti. Da možemo prijaviti, možemo napraviti bolji SEO briefing. Ovo isto odgovorilo 21 osoba, međutim, u lekciji SEO briefing sam jasno rekao i u pitanjima, odgovorima nekoliko puta da se VDF, IDF analiza radi tek nakon objavljivanja tekstova. Ako radiš briefing, znači tekst ne postoji, ne mogu, ne, nema potrebe raditi VDF, IDF jer nisi postavio live link. Sljedeće. Kod standardne stranice koji tip strance ima najviše link džusa? Neki su pogriješili, samo vas sedmero je pogriješilo, ali posto je tačno odgovorilo, s time nema potrebe da uh, dalje o tome razglabamo. Idemo dalje. Koja, koje strance najbolje pogurati sa sidewire, prefooter, internim linkovima? Ovo je pitanje o, onaj... Uh, super da vidi se ko je pratio i ko je uključio mazak. Ovdje bilo je, ovo je opcija četiri koje je kliknuo, nije mu zamjert. Nije mu zamjert, a, ali logički je kec jer najveći, po, još piše low hanging fruit, mislim, sa srednjim search volume. Da je ovdje s malim search volume se svađati, ali sa srednjim ne da se svađati. Tako da, odgovor broj jedan. Ovo je naravno e, pogriješilo mnogo ljudi, E, zato što nisu razumjeli page i e, ja sam vjerojatno stavio ovo pitanje samo da još jednom ponovim koliko je to nebitno šta je bilo, ali page predstavlja i danas, da, a moglo se po ovome i danas je i dalje presudan faktor skontat. Šta je danas i dalje presudan faktor? Vidljivost unutar google nije faktor, to je rezultat. Eksterni link juice je presudan faktor, svakako i Jer interni link juice možemo kontrolisati i svi možemo dovesti do perfekcije, ali eksterni link juice se ipak mora neravno raspodijeliti, zato je on presudan faktor. I e, koliko imamo linkova s prestižnih univerziteta je divan odgovor, dobro sam ga smislio. Nasjelo je 9 ljudi, ali e, tačan odgovor je uglavnom eksterni link juice. Vidljivost je kliknulo skoro pola vas, 40%. E, nije PageRank nikad predstavljao vidljivost, nikad je postajao. E, PageRank je samo pokazivao snagu koju mi imamo. Ako gledamo na domen, onda je predstavljao baš eksterni link juice. Ako gledamo domen, predstavlja, PageRank je predstavlja eksterni link juice. Ako gledamo e, pod strancu landing page nekog domena, onda je PageRank i eksterni interni link juice. Zato je odgovor tačan uglavnom eksterni link juice. Idemo dalje. Ako sa početne stranice imamo no follow link prema landing page i nigdje drugo nema link na taj landing page, šta će biti s tim landing page-em? reklo Google će posjetiti taj landing page. A zašto će Google posjetiti landing page ako mi Google kažemo ne prati? No follow. Ako je, kažemo Google no follow, zašto će on to pratiti? Pratit, posjetiti. Nema apsolutno nikakav razlog. Sreća nije niko odgovorio, homepage neće biti indeksiran, sad bi ga ručno izbacio. A odgovor 3 je tačan, Google neće posjetiti landing page i zato ga neće ni indeksirati. Ako kažemo no follow i nema nikakav link koji vodi tamo, to je tako zvana uh, čoravi sokak, ili ti jednosmjerna ulica, ili ti ga blind spot, ili ti ga orfan, ili ti ga jetim. Kako god hoćeš, to je stranca koja je otpala negdje tamo, i pošto nema no follow linka, e, ne može se onaj doći do njega. Tako se zove orphan pages, se zovu na engleskom stranice koje nemaju nikakav link, koji ne vodi nikakav link na njima. Oni su siročac. Znači, sirota su zato što niko i ne linka, niko i ne lajka. U ovom našem primjeru ima jedan link, ali no follow, rezultirat će istom. Znači, ostaće orphan page i neće se indeksirati. A 32 kažu home page i landing page će biti indeksirani. Ne znam kako će biti indeksirani ako nije otišao Google da vidi šta je tamo. Google mora otići na landing page, vidjeti je li indeks ili no indeks i onda ga indeksirati. Pošto ne može doći do njega, ne može ni ga ni indeksirati ni ili ne indeksirati. Ud, malo da povirimo čat, pauzi su malo da napravim. Uh -huh. Ima dosta, dobro. Idemo dalje. E, sad po meni dolazi, ja mislim da je ovo najteže pitanje bilo e, za razumijevanje, e, ali mislim da su odgovori bili poprilično jednostavni. E, ovo smo nekoliko puta ponavljali, pa ću samo reći koji je tačan odgovor, zato što Google bot već pronašao linkove do proizvoda. Kad je pronašao? Pronašao je kad je došao u kategoriju. U kategoriji je bilo no index follow na drugoj stranci, pazite i ovo bitno, druga stranca, na drugoj stranici kategorije, znači u paginaciji je no index follow, zašto no index, ne trebaju nam duplikate, zašto follow, da indeksira sve proizvode. Kad dođe u podkategoriju, na drugoj stranici, evo je ovdje, nema potrebe da ide na indeks jer ne treba nam duplikata, nema potrebe ni da prati proizvode zato što su već ovdje svi upraćeni. Tako da je odgovor 2 tačan, 73% je to odgovorilo tačnom. Šta ako nekog treba spreći, dupli sadržaj, odgovorilo 98%, ovo tačno. E, ovdje je bilo par isto greškica, ali uglavnom su ljudi tačno odgovorili. Znači, ako smo na sedmoj stranci, prethodna je šesta, sljedeća je osam. Ovi što su se zbunili, vjerojatno nisu se zbunili, nisu ni znali. Čemu služi robots TXT da govori botovima, gdje smiju mi i gdje ne, Tu je tačan odgovor. Ako trenutno neki proizvod, e ovdje je bila jedna greška, a... I am so sorry, I am so sorry, ali i sa greškom se moglo preživjeti. Ako trenutno neki proizvod nemamo na lageru u žutoj boji, znači imamo cipele u žutoj boji i neće više nikada doći, ali imamo iste te cipele u crnoj boji. Ovdje je na ispitu stavilo crvenoj boji, pa sam ja ispravio nakon šest minuta, al je već bio otvorio ispit, njemu je pisalo crvenoj. Tako da samo onima koji su zakasnili pisalo je crnoj, nećemo zamjerti, ali i da piše crvenoj, opet je odgovor isti, znači ako imamo žutu boju i ona će nestati, imamo bilo koju drugu boju, uopšte nije bitna koja je druga boja, jeli? onda radimo redirekciju na taj proizvod. Znači nećemo staviti 404, nikada. Zašto? Zato što imamo linkove kad toj stranci ljudi dolaze, imamo ranking, 404 nije opcija nikada. Znači idemo redirekciju samo gdje i kom je, pošto nisam razlikovao gdje, Odgovor mogli ste znati da je sigurno ovdje greška crna ili crvena. Sad se u pitanju koja redirekcija. 301 je permanentna, stalna redirekcija. Pošto neće više nikada doći, to je permanentno stanje, 301 je tačan odgovor. 302 je privremeno, 307 i tako dalje. Većina vas tačno odgovorilo, iako je bila greška u pitanju. Kako dobiti najlakše site link? Prvo me čudi da vas toliko zna šta je site link, svaka čast, 70% odgovorili tačno koristiti TOC, tablicu sadržaja, ali sljedeći put TOC neću pojašnjavati, tako da e, sljedeći put ko bude znao šta je TOC, odlično. E, staviti intern anchor linkove u site fight pre -footer. ne želiš stavljati i, e, linkove u pre koji vode na neku H2 na nekom landing page -u. Sama ta ideja je blesava. 33 ljudi je to pogriješilo. Jer ako je, dakle, site link, onda je H -a dvica na stranci, jel, pod naslov, i linkati s prefootera na Ankor unutar nekog artikla nema smisla. E, dobro, ovo je bilo jednostavno. E, iako su neki pogriješili, FAQ odgovor je limitiran 250 riječi i reklo 15%. Ko može imati zvijezdice u serpovima isto većina je znala, god stavi implementira, ko može, nije ko mora ili ko će imati nek potencijal. Dakle, potencijal je bilo ko ima potencijal za kog god implementira ovo. E, mnogi su mislili da samo autoritativni sad to su oni koji nisu učili za ispit i nisu se brinuli. Pingvina je pogodilo 94%, ostav su naravno promješljeni na pandu, bilo je 55, pa je panda bila greška. I sljedeće, koji penal... E, ja, koliki je penal, to smo govorili, teško je izguglati, ali vidi se da su mnogi od vas pratili i da sam to toliko puta ponovio da je ušlo svima u glavu. Drago mi je to jer ćete na seo auditima imati često taj problem. Koliko je relova treba, može, bi trebao da sadrži, znači koja je preporuka, Preporuka je 10.000 maksimalno, e, zbog mora stvari koje sam objasnio na tom času. Možete vi staviti više, ali e, bolje je na 10.000 razdvojiti. E, možete budžet potrošiti ako stavite više od 10.000 po sitemapu. Ne bih da objašnjam vam ponovo. E, mnogi su to pogrešili, samo pola je imalo tačan odgovor. I vaš omiljeni ref lang tag. Koliko ste kukali da ne znate, 60% ipak ispravno odgovorilo. Ispravno je naravno četvrto. Znači, kada imamo hreflank tag, da vas malo gledam. Kada imamo hreflank tag, njega postavljamo. Znači, prvo hreflank tag, ako koristimo, koristimo na svakoj podstranici. Ako koristimo hreflank koristimo na svakoj podstranci i na svakoj prokletoj podstranci piše svaka verzija te strance. Znači, na, ako imamo 16 jezika, na svakoj od tih 16 jezika, na svakom landing peđu stoji ref lang za svih 16 jezika, uključujući i taj jezik na kojem se nalazimo. Razumjeli? Razumjeli. Sad ste, nadam se, zauvijek zapamtili. Znači, uvijek stoji. Uvijek stoji. I pošto ovdje kažemo na glavnoj domeni, šta će stajati? Naravno, na glavnoj domeni je engleski, isto je engleski, a pod, pod domena je na njemačkom, njemački. Dobro. E, mnogi, mnogi su pogriješili, ali 60% je pogodilo što je odlična stvar. Kako znamo da li je sajt dobio manuelni penal? Jasno se vidi na uh, visibility grafikonu, no, ne vidi se jasno, ne vidi se na, na osnovu čega ćeš biti jasno ja ću ti otvoriti grafikon, pa ti reci gdje manuelni penal kupre, prstom gdje je, ja mu dadim 100 eura. Dakle, nemoguće je na visibility grafikonu vidjeti, možemo posumnjati, ali jasno vidjeti ne možemo nikako. Jedino mjesto gdje više jasno je u search konzol, dobijete obavijest da ste dobili manuelni penal. Razlika između običnog penala i manuelnog penala. Kod običnog penala piše u visibility grafu kad je bio update, pa možeš reći ok, poklapam se moj pad sa updateom, jel? A kod manuelnog panala ne možeš ništa, to samo važi sa tebe. Šta ćemo raditi tako da imamo pingvin penal? Pa ovo, svi skoro su, skoro, samo dvoje pogriješilo, svi su tačno odgovorili, pravimo disavov file i idemo dalje. Čemu služi Google Tag Manager? E, ovdje bi isto također trebalo izbaciti sve one koji su pogriješili odgovor ali milostivi smo. Da napravimo, da popravimo jednom linijom čestu pravopisnu grešku. To zato sigurno Google Tag Manager ne služi. E, I ne bi se trebao nikada koristiti za to. zato ne služi. Samo da ubacim Google Analytics na sajt. Onda zvao bi se Google Analytics Manager, a ne Google Tag Manager. Da kontrolišemo šta se ispisuje u head dijelu strance. To je tačno. A da vršimo A, B testove to je, to je, dio Google Tag Managera kao i Analytics, ali nije samo, ne služi samo za AB testove, nego možemo kontrolisati komplet head dio ako znamo kako. Koji alat nam daje najviše pitanja za keyword na engleskom jeziku? Ja ne znam zašto neko kliknuo nešto drugo, ali Answer the Public je najtačniji odgovor. <laughs> Od ovih svi daju lijepe odgovore, ali najviše pitanja daje Answer the Public. Nisam pitao koji alat daje najviše pitanja sa search volume za neki keyword, nego koji alat nam daje najviše pitanja. Rekli smo da je obradimo pitanja koja nemaju search volume, ukoliko ima smisa za naše korisnike da se razlikujemo od drugih. Koja link building metoda kratkoročno daje najbolje rezultate? Samo 64% je znalo da je to PR kampanja. Uh, guest blogging dugoročno daje više rezultata jer će biti više toga. PR kampanja pošalješ danas, sutra imaš 50-100 linkova, to je super forum, postavi blog komentari, ne daju skoro nikakve rezultate, blog komentari pogotovo, forum postove mogu proći, ali ne kratkoročno, jer treba mnogo, mnogo vremena da se napravi, ispravno onako da ostanu. E, evo dolazimo opet do nečega o čemu smo pričali 3 milijone puta. 75% je dalo točan odgovor da linka samo sa imenom brenda ili domene. Znači, ako dobijet, možete dobiti authority link kao što je New York Times ili tako dalje, nemojte koristiti manji keyword, to su uradili oni od vas koji nisu razumjeli zašto služi seo nego koristite naravno brand. Jer u tom momentu kad dobijete authority link sa vašim brendom i Google će uočiti da ste vi brand, što će vam mnogo više značiti nego ta bijedna pozicija za jedan keyword koji ste izabrali za money keyword. E, ovo je esencija seo da se razumije ovo pitanje. E, dobro, ako neki drugi sajt želi da nas linka, jel, šta ne smijemo zaboraviti, naravno, keyword ili brand u alt tagu, to nam je kao anchor tekst. Koji backlink je najkorisniji? Ovo većina opet tačno odgovorila, follow backlink koji mnogi klikaju. Ovo ostalo je trebalo služiti za zbunjivanje. I, po čemu stranca koja služi kao oglasnik za poslove treba još jedno, znači na početku vam je bilo pitanje vezano za KPI, na početku, i na kraju je pitanje vezano za KPI. I KPI je prvo u SEO auditu kad uđete, prvo pitanje je KPI, ništa ne možete započeti dok s gazdom ili sami ne vidite šta je KPI. I ja sam vam dao još jedno razmišljanje da vidite, e, ako imamo oglasnik za poslove, Naravno da mjerimo broj poslanih prijavanja od strane organskih posjeta. To je naravno mnogo bitno i onda možemo vidjeti koliko koliko je potrebno posjeta da dobijemo jedan upit pa to porediti sa Facebookom i tako dalje. E, razdaja nije bilo pitanje zeđala tačno. Eđao je posao koji dolazi posje SEO audita i nisam htio da ispitivam taj dio. Taj dio može svak za sebe da shvati ili ne shvati, implementira ili ne implementira to mnogo zavisi tvojih komunikacijskih vještina, sposobnosti i tako dalje, prodornosti, menedžerskih sposobnosti i tako dalje. To direktno nije SEO, e, nisam htio pitati ni kako se piše tiket ni ništa, to je dio poslije audita za koji ja ne moram garantovati svojim imenom i prezimenom, ja za one koji prođu za SEO audit njima dakle garantujem da znaju napraviti SEO audit, junior SEO audit. Dobro, sad samo da pogledam vamo na rezultate ukupne. Dobro. E sad ćemo pogledati, dakle, medijan je tačno vidljiv. Evo da vas više dugo ne zadržavam da vidite koliki je medijan. Evo ga. Dakle, medijan je 32%. Znači koji ima 32 i više pojena je prošao, koji ima 31 i manje pojena je, nije prošao. I vidi se jasna podjela da ima i oni koji su bili jako loši. I imamo jednog sretnika e, Eki Bluma koji je e, imao potpuni puni broj bodova čestitam Eki. I malo smo dalje dvoje sa 39 pojena, šestero sa 38 i osmero sa 37. Znači ovo je ti naših top 20, jel? Ti ko ima 37 i više bodova, nek smatra da je odlično uradio. Od 32, u koje je knap 32, 30, 34, znači treba, trebao bi još malo više baviti se razumijevanjem. A naozajlost ispod 32 jasna slika da ovi ti nisu, nažalost, trenutno dovoljno dobri da e, idu da dobiju zadatak za SEO audit. Što ne znači da treba odustati, što ne znači da vi ne znate raditi, što ne znači ništa, samo znači da moramo neku selekciju vršiti, negdje moramo prerezati. Medijan ja nisam odlučivo, ja sam mislio pustiti samo 50 etero da mogu svakome dati po, dvoje, dvoj, dvije osobe dati po jedan audit, da svak radi različito, pa da vidimo, tako dalje. Ukupno preko 32 je skoro 80 ljudi. Evo da saberemo, znači, 18 i 11, 39 i 17, e, 56 i 12, 68 i 7, 75, 83 89 91 92 <kuglji> što je jako mnogo, mnogo mnogo mnogo, mnogo je to. Tako da vrlo vjerojatno će biti do, duplih audita i da vam kažem, onaj ne savjetujem da surađujete jer e, znači mogu sam vas natjerati da vas dvoje troje radi jedan audit, to neću raditi nek ćete dvoje, troje dobiti isti audit, vrlo vjerovatno se ne desi neko čudo sutra, i gledat ćemo ko je napravio najbolji audit. Tako da ne bi mogao neko svaliti na nekog drugog, da je više radio, manje radio i tako dalje. To je to. Znam da neko sad nekom je krivo, nekom je drago, ali tako je kako je. Moramo negdje prerezati, moramo ići dalje e, sa pričom ćemo naravno nastaviti. E, kao što kurikulum kaže, kurikulum kaže da e, sutra odmaramo i prekosutra se vidimo <coughs> sa predavanjem o tome e, kako treba zgledati CV junior SEO, kako se treba za intervju primijeniti, pomoći firmama da intervju e, odrade i razlike između juniora, medijora, seniora i svi ostali SEO funkcija kao i cijene satnica, SEO audita i svega toga. To ćemo u ponedjeljak i u ponedjeljak nakon tog časa ćemo podijeliti SEO audit zadatke. Svak će onda znati e, za koga treba raditi SEO audit i idemo u radne pobjede. To bi bilo to. E, sada vidimo imali kakvih pitanja na čatu, pa da e, Odgovorivo. Za Mahaču prođe 91 mješćini, ako sam dobro zapamtio. Ima li još kakvo kako pitanje, nejasnoću, da li nekom smeta neki tačan odgovor? Je li namjerno ova najbolja košlja za danas? Nije, burazeru, znači, ovako je zapalo zapala ova košlja, a hvala na komplement. Kad će kiša da stane... Ja mislim da si se obratio pogrešnoj, ne znam, pogrešnom biću. <laughs> Šta ako svi odlično urade audit? Ne mogu, bit će uvijek neko bolji i neko lošiji, ali ako svi urade odlično audit, svi će dobiti naravno certifikat. Nećemo se igrati od ništa, ali ne bih savjetovao prepisivanje ću vidjeti, jel? Jasno će mi biti koji od koga prepisao, tako da ne bih se udruživao ni pod koju cijenu. A probajte pa testirajte me da li ću takve stvari prepoznat e, ako mislite da je to fora da prođete možda a rekao sam sebi tamo gdje mi bude klimavo tamo gdje mi bude klimavo i nakon dakle feedbacka koji ću dati e, tamo gdje ne budem siguran da li osoba uopšte sama radila i da li to zna i da li to sve radit ću neki Skype ili Zoom intervju s tom osobom uglavnom certifikat neće dobiti onaj ko ne pokaže zaista da zna. Da li će biti još prilika za ispit? Ove godine ja mislim da neće, ali živ bil pa vidjeli. Ja ću nastaviti sa Twitchom, e, nastavit ću vjerovatno raditi live audite, ne onako da pišem live audit, nego da otvaram strance redom i pokazujem šta na ovoj valja, šta na ovoj ne valja. Dovodit ćemo goste. I e, organizovat ćemo neko medior i senior školovanje, ali to uskoro nisam o tome podrobno razmislio, ali e, objasnit ću vam to nakon e, nekog vremena dok se i u meni slegne i dok vidim zapravo i rezultat SEO audita i šta na kraju bi od toga. Koliko je vas izašlo na pravi put, a koliko je nažalost moralo otpasti. Da znam da li trebam pooštriti kriterije ili ne, a ponovni prijemni ispit moguće da će biti ove godine ukoliko zaista mnogo ljudi se javi na seovecenjaskola.gmail.com da su tek sad krenuli gledati da žele prijemni ispit i tako dalje. Naravno, neće biti ni sličan prijemni ispit ovome, bit će mnogo, mnogo teži, zato što imate sve unaprijed, odgledano i tako dalje. Ja bih rekao, ostanite da se družimo, za sve ostalo ćemo vidjeti. Jel možemo svi i dalje pratiti? I dalje možete svi pratiti na Twitchu. Naravno, e, bit će neki golovi, tipa, vjerovatno, evo, samo pričam s, s vama na glas, bit će neka kao ova čašica, bit će bar koji treba napuniti svaki mjesec da bi ja nastavio sljedeći mjesec da radim. Ako vam se sviđa što radim, e, poklonite bica, ako vam se ne sviđa što radim, ne poklonite. Ja ću tačno znati kad sam vam dosadio, i dokad ima koristi. A medijor i senior neće biti javno niti besplatno, to će biti skupa školovanja za one koji e, budu spremni za to, a to će obznat kada bude vrijeme za te stvari. E, možda bude i neki offline kick -off ili nešto tako. A deadline za SEO audit, joj, trapa tu, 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 sad pitaš stvari koje još nisu, pita me kad dođe taj dan o tome. Da vidim što ima još. Jer nije ok da od tri i od dva otpadne ako nisu radili dobro. Tako je. Moglo bi se reći po visokim rezultatima da sam dobro uradio edukaciju. Pa možda je test bio prelagan, ne znam. Ali evo sudjeći po vašem subjektivnom sudu, test je taman. Tako drago mi je da ste, meni je strašno drago da uopšte preko 200 ljudi zanima SEO na našem jeziku. To je velika stvar i da smo do ovdje došli je velika stvar, da ja nisam odustao je velika stvar. Da vi niste odustali, da ste se borili, da ste prolazili kroz tremu i motivaciju i sumnju i sve živo da bi došli do ovdje. Velika je stvar doći dotle. E sad još ide taj veliki kamen SEO audita i to je to. Na koji mail da pošlijem sajt za audit? Na seovecernjaskola.gmail.com Evo još jednom na čat. Morat ću onaj, napraviti neki cover za to. Eto ga. Ja može prigovor na tačan odgovor. Ne razumijem to pitanje. E, šta sam još htio reći? Da, e, pokazao sam vam ovo ovdje. E, ja sam sad rekao da su prošli ovi što imaju 32 plus pojena. Samo ako ja sad ustanovim da su ti emailovi bili prijavljeni e, na onoj listi. Znači, ko nije se prijavio s istim e ispašće, kao što sam napisao u onom e-mailu, ko je došao na ideju, pola sata uradio jednom, pa došao na čat, vidio da je pogriješio odgovore, pa se vratio da odgovori po drugim e-mailom, neće mu biti validno. Samo jedna osoba e, imala pravo na dupli e-mail, to je Travarius, jer je čovjek mislio da je do mora poklikati, sve pokliko i ben se javlja kao zašto samo 5 minuta, pa sam mu rekao nije bolan 5 minuta, nego možeš još jednom polagati e, i on je dobio dozvolu da polaže s drugim e-mailom. Svi ostali koji iskoristili e-mail koji se ne nalazi na onom spisku za prijave, neće dobiti prolaznost. Znači, email dobit ćete obavijest ko je prošao sutra, nekad sad nemam zaista ona, e, snage da to radim. Sutra ću provjeriti da li su to emailovi koji su bili prijavljeni, da se neko nije pravio pametan, lukav ili šta god. E, tako da, tačan spisak, oni koji su prošli, dobit ćete sutra e-mailom. Da vidimo šta ima još. Najlakši način za sajt linkove za nije platiti Google Adsu, e, nije to bio mogućnost odgovora, tako da, a Google Ads i ne diraju organske rezultate, tako da očigledno niste razumio plaćeno i neplaćeno organsku. Nema gdje više da stane u čašu. <laughs> Super je ovo, jeste najpuštali zvukove, jeste vjerojatno to ću ja tek čut kad preslušam jer nemam slušalce da čujem ona, a mora ću i tu da čujem kad me zafrkavate. Mislim da je 60% trebalo da bude minimum. Znam da su ljudi učila, bi trebalo sljedeći put objaviti odmah. Ne objavljuje se to nikad odmah. Znači uvijek se ide po medijanu, ovakve stvari u kojima nije e, akademsko obrazovanje i kada nisam nikad validirao test, ja sam kad ovaj test bi davao nekom drugom, ja bi znao koliko bi digao ljestvicu, ljestvica bi vjerovatno bila na 35 bodova, a, a pošto test nije validiran ovo nije akademsko obrazovanje radi se putem medijana, na kome se ne sviđa šta ja mogu negdje moram presjeći tu sam presjekao i mislim da ovaj pik dovolj, govori dovoljno znači da odavde se nešto dešava a vamo nažalost treba još učiti ili je bila neka nesreća e, nesreće se u životu dešavaju a idemo dalje gdje možda nabaviš ovu košulju u desigualu. Desiguala. Dobro, još diskusija oko H1 nam ne treba u životu. Ja bih rekao e, hvala još jednom svima e, što ste učestvovali u ovome. Nastavljamo preko sutra, dakle, dalje. E, oni koji nisu položili, opet će im trebati predavanje koji ide u ponedjeljak da se pripreme, da se vide. I ukoliko neko gori za tim, gori za tim da predstavi svoj projekat koji je radio tokom škole, nek mi se molim te javi na, molim molim vas javi na email e, seovecernaškola@gmail.com sa titl, e, subject lineom moj projekat ili moj seo projekat pa da vidimo dakle e, kako je počeo, gdje je završio, jesu li se pozicije popravile, imali pitanja i tako dalje. Toliko za danas. Hvala svima na prisustvu YouTube. Vi se možete zahvaliti znate kako subscribe button. Ugodan dan želim, uživajte još u ovom ostatku vikenda pa idemo u nove radne pobjede u ponedjeljak. Ćao!